Dragi moji pratioci, sve vas pozdravljam, sa planine Vlašić, gdje je juče zvanično otvorena nova zimska sezona. Samo nedostaje još snijeg, sada je kiša trenutno pada, po najavama meteorologa će prijeći u snijeg. Upravo se ovdje održava jedna manifestacija Šankanje, pa ću vam pokazati malo i u te atmosferi. Ovo je bio jedan dijelić atmosfere sa Vlašića. Pretplatite se na naš kanal ako to već niste učinili, jer uskoro slijede veoma interesantni sadržaj. Pozdrav od ekipe Čigana.